Da, možeš dovesti neke članove svoje obitelji jer kao azilant i stranac pod supsidijarnom zaštitom imaš to pravo. Neki članovi tvoje obitelji imaju pravo doći u Hrvatsku i u njoj nastaviti živjeti pod uvjetima utvrđenim zakonom. Dobit će pravo na privremeni boravak do godine dana koji će svake godine trebati produžiti za još 1 godinu. Članovi tvoje obitelji koji imaju pravo spojiti se s tobom u Hrvatskoj su tvoj bračni ili izvanbračni drug ili istospolni partner. Ako imaš više žena ili muževa, možeš dovesti samo 1 ženu ili 1 muža. Tvoje maloljetno dijete i maloljetno dijete tvog partnera koji brine o djetetu, tvoje punoljetno dijete ako je bolesno ili je takvog zdravstvenog stanja da nije u mogućnosti brinuti se za sebe, i ako si dijete, onda tvoji roditelji ili netko drugi tko je u tvojoj zemlji umjesto roditelja brinuo o tebi. Također, tvoji roditelji s kojima si živio u zajedničkom kućanstvu ako se utvrdi da su ovisni o tvojoj skrbi, na primjer zato jer su jako bolesni i starije životne dobi. Ponekad će i drugi članovi tvoje obitelji moći doći u Hrvatsku ako dokažu da postoje neki posebni, osobni ili ozbiljni humanitarni razlozi za spajanje obitelji u Hrvatskoj. Dokazat ćeš službenim dokumentima, na primjer potvrdom da je sklopljen brak, izvatkom iz knjige rođenih i sl. Ako ne možeš pribaviti službene dokumente kojima bi dokazao određeni obiteljski odnos, ne mogu ti samo zbog toga onemogućiti da dovedeš obitelj. No, u takvom slučaju obrati se pravnicima HPC-a za besplatan pravni savjet kako da ostvariš svoje pravo na spajanje obitelji. Ako si dijete koje je u Hrvatskoj bez obitelji, tebi će pomagati skrbnik koji će obaviti potrebne razgovore s institucijama i tijelima koje su uključene u postupak spajanja obitelji ili koje ti mogu pomoći pri spajanju obitelji. Članovi tvoje obitelji imat će u Hrvatskoj ista prava kao i ti. Ako se radi o djetetu koje nije zasnovalo svoju obitelj, dobit će isti status koji ima osoba s kojom se spaja. Dakle, odobrit će mu se azil ili supsidijarna zaštita. Ostali članovi obitelji dobit će privremeni boravak u Hrvatskoj. Privremeni boravak u svrhu spajanja obitelji članu uže obitelji osobe s odobrenom međunarodnom zaštitom odobrit će se po sljedećim uvjetima. Ako dokaže svrhu privremenog boravka, ako ima valjanu putnu ispravu, ako nema zabranu ulaska i boravka u Hrvatskoj, ako ne predstavlja opasnost za javni poredak, nacionalnu sigurnost ili javno zdravlje. Član tvoje obitelji koji se s tobom spaja ne mora imati sredstva za uzdržavanje i zdravstveno osiguranje. Član tvoje obitelji prvo treba podnijeti zahtjev za privremeni boravak, a kad mu se privremeni boravak odobri, onda zahtjev za izdavanje vize. Zahtjev za odobrenje privremenog boravka član tvoje obitelji treba predati u diplomatskoj misiji ili konzularnom uredu Hrvatske. Iznimno, može ga podnijeti i u policijskoj postaji u mjestu u kojem namjerava boraviti, ali samo ako za ulazak u Hrvatsku ne treba vizu. Treba ga podnijeti u svoje ime, osobno ili putem brze i sigurne pošte. Isprave koje prilaže moraju biti u originalu ili u ovjerenoj kopiji, a strane isprave ovlašteni sudski tumač treba prevesti na hrvatski jezik te trebaju biti ovjerene. Kada diplomatska misija ili konzularni ured zaprimi zahtjev, proslijedit će ga nadležnoj policijskoj postaji u Hrvatskoj na postupanje. O zahtjevu odlučuje Ministarstvo unutarnjih poslova putem policijske postaje. Uz ispunjeni zahtjev član obitelji prilaže fotografiju u boji, kopiju valjane putne isprave
koju će službena osoba ovjeriti nakon što joj pokažeš original putne isprave i dokaz kojim opravdava svrhu boravka. Možda će biti potrebno da članovi tvoje obitelji koji se spajaju nadopune dokumentaciju. Nadopunu možeš izvršiti i ti u nadležnoj policijskoj postaji u Hrvatskoj koja će o tome obavijestiti diplomatsku misiju ili konzularni ured Hrvatske. Kada se odobri privremeni boravak, član obitelji koji se spaja mora podnijeti zahtjev za izdavanje kratkotrajne vize. Treba ga podnijeti na propisanom obrascu najkasnije 3 mjeseca prije dolaska u Hrvatsku. Uz zahtjev prilaže isprave o svrsi i uvjetima boravka u Hrvatskoj. Također treba imati putno zdravstveno osiguranje za pokriće troškova koji mogu nastati tijekom boravka u Hrvatskoj. Ako prvi put podnosi zahtjev, mora se osobno javiti u diplomatsku misiju ili konzularni ured Hrvatske radi uzimanja biometrijskih podataka gdje će ga fotografirati u trenutku podnošenja zahtjeva, uzet će mu se otisci svih prstiju, ali ako su mu otiske prstiju već uzimali ranije, unutar 59 mjeseci neće ih uzimati ponovno, osim ako postoji opravdana sumnja u njegov identitet. Iznimno, zahtjev koji ne ispunjava sve navedene uvjete može se smatrati dopuštenim ako postoje humanitarni razlozi ili nacionalni interes Hrvatske. O zahtjevu za izdavanje vize odlučuje se u roku od 15 dana, od dana kada član obitelji koji se spaja podnese zahtjev. Rok se može produžiti do maksimalno 60 dana ako za to postoje opravdani razlozi.